Pozdrav! I ove godine smo s vama. Ja sam Marija. A ja sam Sara. Učenice smo 7. razreda osnovne škole Davorin Trstenjak Čađavica. Ove godine ćemo se predstavljati sa cvjetnim torbicama. Svaka od njih je unikat. Za izradu cvjetnih torbica potrebna nam je platnena torbica, stara odjeća, dugme za stare odjeće, igla i konac, šablone, silikonsko ljepilo i škare. Vođeni mišlju da se i otpad može iskoristiti, napravili smo cvjetove od stare odjeće. Izradu cvjetova započinjemo crtanjem krugova na tkanini pomoću šablona. Zatim ih izražamo. Za izradu jednog cvjeta nam je potrebno 6 krugova. Krećemo izradu latica. Krug presavimo na 4 dijela i nižemo na konac. Postupak ponavljamo 6 puta. Kada nanižemo svih 6 latica, konac zavežemo. Zatim lijepimo dugmat kao pup na našim cvjetovima. Kad su cvjetovi gotovi, lijepimo ih na torbicu. I naša cvjetna torbica je gotova. Još da zavežemo deklaraciju našeg proizvoda. Možete ih koristiti za shopping, Nošenje laptopa ili kao modni detalj kad idete s prijateljicom u grad na kavu. Toliko od nas dvije, vidimo se 19.5. u Miklaušu.